A taj Tito, mnogi teorija, evo ko vam je Tito. Ili ko nam je nažalost Tito, koji je došao u Čiči. Dakle, imam 18 dokaza, neprijeporni, ovo je dokaz, niko, dakle, knjiga je 5 mjeseci, bestseller, uspješnica, proglašena najbolje u knjigu o Domovinskom ratu, a vi ste se usijeli, vi ste večeras se usijeli, ona zaslužila taj epitet, koji ste vi na kraju sami sebi odgovoriti, ne meni kao autoru. A evo ko je Tito, još niko nije pokušao, ne da bilo koju rečenicu, nego točku o Titu nije tio prokomentirati bilo gdje u hrvatskim medijima, jer nego svi prešućivaju, jer ih mogu prešućivati istinu. Dakle, Tito ima aktualno zmijske kože, zmijske koje se nikad nije odvajao, ima dvostruko kopčanje. Evo što u njoj ima, što je u tom bilo, što je to Tito čuvao, sakrivao svih. Ima smrtovnicu iz Davorijanke, Zdenko je puno više od 1. svibnja 45. Tu je izvad iz knjige Vječani snovanje Jovanko Budisavljević 52. Potom je slika se Belagijom Pelousovom pripadnicom NKVD. Ona je Ruskinja, došla je sa Titom na ove prostore, mislim da znate vi što je NKVD. Tajna služba, Staljina, poslije će u vrijeme Sovjetskog savjeza biti KGB, danas je razvjetovan, isto koji CIA, svejedno je. I ima, sad dobro slušajte, Tito cijeli život čuva kopiju izvješća Austro-Ugarskog ministarstva rata iz jeseni 1915. gdje je popis poginulih časnika, dočasnika, vojnika u vrijeme bitke u Galiciji, to vam istočna Ukrajina današnja, na listi je ime kaplara Josipa Franje Broza. Ima sad jasno? Dakle, on čuva! Ne, on poginu iz 15. godine to. Nadalje, Tito nije bilo Staljinov igrač. Evo Churchill, britanski. Churchill zadnji susret u Splitu na jahti Kristina, onoga grčkog brodovlasnika Nazisa, kaže ovu rečenicu, vidite ovo je navodnike, kurziv, italik, to je citat, nema to dvojbe ili je ili nije. Dakle, Churchill govori Titu, ti su Tito moj drugi sin, moj duhovni sin, kada bi postala reinkarnacija, želio bi da se moj duh spoji s tvojim duhom, jedinstvo naših duhova stvarno kod tebe na čovjeka. I to je to. A sad ćemo zajedno analizirati ove Churchillove riječi o Titu. Duhovni sin, reinkarnacija, spajanje duhova, nad čovjek, tada je na djelu, jezik i otopizam u slovstvu. Kada je u pitanju Tito i činjenica da je partizanski komunistički pozdrav bio savijena desna ruka sa stisnutom šakom, a fašistički podignuta ispružena ruka, desna ruka, onda je na dijelu simbolika i alegorija masonstva, naime, oba su pozdrava proizvedena u tajnim stadionicama ovim hijerarhijskim urodima. Tito, evo tko je vambrašni sin uglednog i bogatog Bečanina i Hrvatice u njegovoj kući. Otac masonom priznaje ga za zakon toga sina. Prepušta majci da se brine o njemu, uz obilatu novčanu pomoć omogućavajući da dobije najbolju i što širu naobrazbu i zato Tito jaše, mačuje, svira klavir, ide u lov, igra tenis, etc., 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 evo ga zbog čega. I tako dalje, i tako dalje, što treće slova. Postigavši potrebito znanje, otvaraju se put za postati član masonske lože Grand Orient de France ili velike lože Orienta, to je ovo što je sad dogodilo su u Parizu, to su Tito. A bio je član masonske lože Libertas u Hamburgu. U Prvom svjetskom ratu taj mladi mason dobiva zadaću pomoći revoluciji u Rusiji, gdje je odlazi tamo. U Rusiji se priprema da Jugoslavija organizira komunističku partiju koja će osvojiti vlast i promijeniti društveni sustav. U Rusiji pod paskom Steve Krajčića preskrbljuje se identitet Josipa Franje Broza, streljenog kaplara iz mjesta Kumrovec. Svi se pitali kako je to Stevo Krajišić mogla doći kod Tita, kako god hoće bilo koje vrijeme i Tito je praštio svi Stevo Gozor. Vidite zašto. Kada je Stalin shvatio da Tito nije njegov igrač, nego igrač njegovog najvećeg protivnika Britanaca, Churchilla, tada je donio odluku da se likvidira. Što mislite, ko je prvi dobio zadaće da ga likvidira? Amo, recimo. Stevo Krajišić.
Krečić. I Krajić vodi se u Zagrebu, u našem Zagrebu, na zadnjem sjedištu na automobilu, sjedu Krajačić i Tito, Krajić izvadi pištolj, stavi Titu na seforcu i kaže: Tito, dobio sam zadaću Staljina, te likvidiram, ja te neću likvidirati. I sad on mogao doći kod Tito. A Tito je bio mudar. Shvatio on da nije Staljin poslao jednog likvidatora, nego više njih, nego što osvini osniva Tito tada? Goli otok. Da kroz ovaj otok prođu svi oni koji bi mogli biti eventualni atentatori, i to vam je Goli otok i taj takozvani infobiro imao veze za stvarnošću. A Tito osvaja vlast u Jugoslaviji, cilj obježava masonskim simbolima po crvene zvijezde Petokrata, dakle crvena zvijezda Petokrata, dakle moji širokobježanke i širokobježani, masonska pogledu štafeta. Jedan cilj mu bio potrebno sekularizirati državu i odvojiti katoliko svete stolice. Koji je to slučaj? Stepinac tamo. To bi bio cilj. Stepinac, slušaj Stepinac. Dakle, Tito je inače, to se ne zna, govorio i se služio s 10 jezika. Svi smo gledali one u Ljubljani kad je apuntira da je imao šećeru bolest dijabetiska, jer čak je prošle godine napisao Jutarnji list da je Tito buncao, ali nisu napisali na kojem jeziku buncao. Inače, poznat je ta fenomen, ljudi koji medicinski, koji govori više jezika, tada u teškim mukama zaborave svi jezike osim materinskog jezika, i Tito, to isto se dogodilo s njim, i koji je govorio se služi 10 jezika, kad smo apuntirali, buncao je, na kojem jeziku buncao? Njemačkom, zato Njemačkom je Bečan, to treba biti jedna majka Hrvatica, ali ovo je sociološki jezik, ne, njegov materinski jezik, a to je. I za kraj priče o Titu, zločincu najvećeme koji je učinio i ovdje, njegovi u širokom bijegu, bio je mason koji je dešakao stupanj, koji se značio nesavršeni nešto. Idemo dalje, dakle ta Titova Jugoslavija, Englez koji to se vodeći je bio igrač, je prva i druga, služe novi francuski masoni, oni su igrali zajedno, dosta njima prve i druge Jugoslavije, uvijek nešto Hrvati poremete i kažu oni 80. godina prošlog stoljeća, ajde vi sada Srbi napravite veliku Srbiju, riješite to za svak za te Hrvate, izvijte mi tu granicu Virovice, Karlovska, Lombar, stvorite veliku Srbiju i mi smo riješili Hrvate i stvari gotovo. Da bi se to napravilo, mora je INA postati srpska imperijalna sila. I evo tih sredina 80. godina prošlog stoljeća u odnosu na broj naroda u postupcima na zapovjednoj strukturi, u odnosu na broj pojedinih naroda, kad se uvede indeks odstupanja, onda vidi da su neki privilegirani, neki poput Hrvata prikraćeni. Hrvati su najbitniji u ovom priči jer ako se njih pobjedi jer su najbrojniji protiv Srba, onda je to sve lako, ovo je sve gotovo. Ovdje vam skreće najveću pozornost na ovu kategoriju Jugoslaveni, koja nacija ne postoji, ali je indeks 45. To vam skreće zbog toga što će ti Jugoslaveni bez izostatka, zastupati veliko srpsku ideju više nego pojedini Srbi. I mi u Hrvatskoj govorim državi, ali ono se reflektira na Bosnu i Hercegovini, nemamo problem sa Srbima, mi smo njih pobijedili. I oni to zaju u 2500 godina, vi ste na kraju ove priče, mi danas u Hrvatskoj, pa i u Bosni i Hercegovini, a pogledajte mi u Hrvatskoj imam problem s kim? Jugoslavenima. Josipović, Pusićka, Pupovac i da ne brajam sve danje mjeseci o Jugoslavenima, ne sa Srbima. Dakle, prikraćivanje cijelih naroda, nesjedno za spinjanje, a od memoranduma same 86. 70% na zapadnim mjestima bili su Srbi, vojna hijerarhija što je išla prema vrhu, na čelu su bili samo srpski generali. Dakle, u zapadnoj strukturi 4 godine prije rata, već je to bila srpska oružana sila, dakle sve je bilo spremno 4 godine prije rata, trebalo je teritorijalno, realno, krenuo 85. evo ustroja teritorijalnog, dakle, Marata Moravica, zapovjedništvo, prve vojne oblasti u Beogradu, treće u Skopju, petog u Zagrebu, sve je završeno 87. godine preustroj, dakle 4 godine prije rata sve je bilo spremno, zapadna granica Velike Srbije, Virovica, Karlovska i Lobak,
Pa evo, ne treba biti poseban strateg, vidjeti da je prva vojna oblast u biti Velika Srbija, ovo je samo maskiranje. Dakle, ne postoje dva rata, jedan rat u Hrvatskoj, jedan rat u Vojvodini, to je jedinstveno ratište za i protiv Velike Srbije i jednostavno sve istočno od ove crte je Velika Srbija. Nema dva rata! Dakle, kako odnos kopna i mora 5:1 se treba poslati Velika Srbija, zato će se operacije preteško voditi na kopno tek vrlo malim dijelom na moru. Evo, iz te to je strategija neumoljivo u svojim postavkama. Zapadna granica Velike Srbije, sad smo usjetili to ono što Hrvati zove Lijepa naša. Kada smo usjetili to sa stavišta geostrategije, ucrtala je i Bosna i Hercegovina jedinstveno ratište, nema dva rata. Ovo su veliki gradovi na Hrvatskoj obali, u njima je pretežno hrvatsko stanovništvo, ali nakon 80. ali nakon drugog svjetskog rata, u njih se ugrađuje vojna zapadništva, vojne škole, logističke baze, vojni stanovi, časničko obitelj srpske nacionalnosti, vikend se Srba i politička vlast da bilo što manje hrvatski. Ovdje je pojas sa Srbi, ovdje diskontinuitet je ovdje, ali zbog gazivanja namjerno napravljeno. Ko će naoružati ove Srbe ovdje i ovdje? Ko će naoružati? Ko će dao oružje Srbima? Pa juna, rešite, ovdje mi razgovaramo, svi su dijelimo ovo. Ovo je, zato razgovaramo, polažemo ispite, razgovaramo da budemo. Dakle, juna, jer ima i pojas B, na svakom vanjskom otoku je bila utvrđena juna, ovo je visi lasovo, to ovdje čak i stranci nisu mogli biti. Ako imate dva pojasa, naoružani Srbi koja je naoružila juna, i ako ima se pojas B, utvrđeni na vani, ako se osvoji ovaj prostor, zato je bitan Južna Hrvatska, ovdje je Hercegovina, ovdje ste vi, dragi moji prijatelji. Čuvate leđa! Nema Hrvatske bez Hrvata Bosne i Hercegovine! Sustavili se s tragediji. Ta jedna politika u Hrvatsku mora shvatiti bez obzira koja je bila. Ako se ovo osvoji, ovo je sve ostalo lako, Bosna i Hercegovina sama po sebi pada. A kako je nadat osvojiti ovaj područje? Ako su ovdje naoružani Srbi naoružali i na ovdje utvrđeni na, vrlo jednostavno se ove dvije točke spoje u ka. Što je ovo ovdje? Amo? Amo Hercegovci? Slobodno ne buš. Spoje se pojas. I ne čujem. Sastavio se pojas. Što je ovo područje? Šta je ovo? Maslinica, Ravni i Kotari. A ovo ovdje, ovo morate znati. A dolina Neretve, Stoni, Strano, Vavar, vi morate to znati. A sad se vratio u 1991. godinu. Onda je moj komentar nisam nije potrebao. To je strategija. Trebate biti svjesni što ste učinili koliko ste spasili državu Hrvatsku. S tim i Bosnu Hercegovinu. Toga se mi ne smijemo stiditi. I kad nije Kuzević agresija onda 1991. godina, dolazi Lord Peter Carrington, citiram ga onaj što je vodio konferenciju, rekao ovako Miloševiću, evo citata, ili stinje. Brzo i bez mnogo prolijevanja krvi, a to je bilo 14 dana, za 14 dana su bili sigurni da će izbiti na zapadnu granicu Velike Srbije, to se dogodilo u kasno ljeto i ranu jesen 1991. godine. I evo te operacije, glavne snage idu sa područja Bosne i Hercegovine, Bosna i Hercegovina operacijska osnovica za napad na Hrvatsku. Nema dva rata! I jedna trećina ide iz Vojvodine. I evo te operacije u kojoj su bili sigurni da će za 14 dana pokirati Hrvatsku. Treba usjetiti druga dionca i Velika je Srbija tu. Vidite ove dvije točke. Ako se ona obrane, obraniće se ostatak. Ona se mogu obraniti, ako se brani ostatak, onda se obraniti Bosna i Hercegovina. I Bogu hvala da se Hrvati jednako borili u Baranje, Osijeka, Vukovara do Dubrovnika. Hrvatska je ostala na nogama i po prvi put spašava i sebe u Bosni i Hercegovini. Jeste da je jedna trećina okupirana. Ja ne trebam govoriti, ne trebate me uvjeravati koliko su Hrvati Bosni i Hercegovini pridonijeli u ovoj situaciji.